20-ak tvrtki od lokalnih do svjetski poznatih predstavilo se studentima veleučilišta u Rijeci te im ponudilo mogućnost stjecanja stručne prakse i radnog odnosa. Mislim da ima stvarno veliki izbor za sve smjerove na veleučilištu, lijepo je organizirano, stvarno nove informacije možemo saznati i jedna velika lijepa vrata otvoriti za budućnost. Bilo je jednostavno pronaći nešto ako vas zanima u smislu buduće karijere. Mene nije baš dotaknulo jer imam nekakve druge interese, ali je bilo vrlo korisno da znam danas, sutra šta mogu očekivati. Poduzetništvo, cestovni promet, mediteranska poljoprivreda, održivi agroturizam, neki su od stručnih studija koje veleučilište nudi, a poslodavci koji su sudjelovali na sajmu karijera dolaze upravo iz tih djelatnosti. Bavimo se logistikom i ove godine smo se odlučili prijaviti ovdje na veleučilištu, s obzirom da smatramo da je to jako dobro i za mlade, a i sama promocija našeg poduzeća u ovoj regiji. Nudimo im mogućnost prakse, s obzirom da pokrivamo 13 ureda u Hrvatskoj, znači postoji mogućnost i studentima koji nisu iz Rijeke da im omogućimo praksu, a samim time mogu se razvijati dalje u nekom poslovnom svijetu. Ovo je jedna velika prilika da se upoznaju, da vide šta tržište traži, da stupe u kontakt sa poslodavcima. Evo, ove godine izuzetno i ponosni što su nam se odazvali i Amazon je došao, ekipa iz Njemačke da se predstavi. Veleučilište u Rijeci sa Amazonom je u travnju ove godine sklopilo ugovor o suradnji, a njihovi predstavnici su za studente održali predavanje. Imamo u Frankfurtu u data centrima otvoreno par pozicija za internship koji se može studenti prijaviti, doći 3 mjeseca raditi u data centar. Interes je super, pogotovo sa zadnje godine fakulteta, čak neki traže stažiranje, tako da im je ovo zgodna opcija. 3 mjeseca doći, može i ostati kod nas, može se vratiti. Veleučilište u Rijeci ima oko 1500 studenata, a među najpopularnijima je studij informatike te telematike. Je većina naših studija u STEM području, dakle 80% programa, tako da evo vrlo široka lepeza, ne znam koliko je poznato. Osim u Rijeci djelujemo u Istri imamo poljoprivredni odjel. Do kraja tjedna na Riječkom će veleučilištu potrajati humanitarni advent u organizaciji studentskog zbora i udruge studenata veleučilišta. Studentske organizacije planiraju prodavati vine, kobasice, sve što se radimo ide za dječji dom Tić u Rijeci. Plan je 5 dana onda prodavati vino, skupiti studente, ali najviše taj studentski duh, ajmo reći. Svi su pozvani na advent na veleučilištu gdje će se do petka od 17 do 22 sata nuditi kobasice i kuhano vino koje su proizveli studenti poljoprivrednog odjela.